ekipa, to sam ja, Buba Maratoškića, me se sjećate? Uglavnom htjela sam reći da su izašli novi Zvjerići 2, ali mislim da Zvjerići 1 to ne znaju, pa im idem sada reći. Ej, Zvjerići! Reci, Buba Maratoškića, šta trebaš? Pa htjela sam vam reći da su došli Zvjerići 2. Molim? Zvjerići 2? Kako to misliš Zvjerići 2? Mi smo jedini Zvjerići. Pa da, Zvjerići 2. Vidite, ovdje piše Zvjerići 2. I to su vam ovi tu Zvjerići. Da vidim ja to, mene niko nije ništa pitao u vezi Zvjerića 2. Kako su mogli bez mog dozvoljenja da vidim? Šta je ovo? Žogi? Žaba? Pa žaba nije Zvjerić. Da, stvarno, pa kakva žaba? Žaba je vodozemac, nije nikakva zvijer. Ja sam zvijer. Pa dobro, ajde, nisam ni ja zvijer, ja sam ptica grabljivica. Ali dobro, barem sam nešto malo bliže vama zvjerićima. Ali žaba stvarno nema veze sa zvjerima. Da vidim, i ja sam zvijer inače. Oprosti što sam te srušila. Nema veze, ja sam ipak Kris, najveća zvijer ovdje. Hej, ja sam isto zvijer, ja spadam u tuljane. Perajore, a mi smo isto, spadamo u zvijeri. Hej, kako to još imamo tu? Vjeverica, Vicka, Vjeverica, ma ekipa. Vjeverica stvarno nije zvijer, pa ne glodavac. Što? Vjeverice su stavili u zvijeri, pa ja jedem vjeverice. Ovo je stvarno smiješno. Malo morate bolje biologiju proučiti, baš ne znate ko spada u zvijeri. Bolje da ne gledam i kornjača, ajme. Pa kornjača isto nije zvijer, ljudi, pa ona je gmaz. Hej, ekipa, šta se događa ovdje? Novi zvjerići neki, ha? Da vidim. Sofi divlja svinja. Dobar. Žaba. Kornjača, patka. Ja mislim da su se ipak malo zabunili. Nisu to zvijeri. Ja sam zvijer, vuk. Au! Ekipa, ja sam lisica, ja sam zvijer. A da, imate pravo, oni su zvijeri. To je jedina sam ja tu zvijer. Da, jedina sam ja tu zvijer. Ali ja sam isto lisica. Ja sam lisica isto. Pomaknite se. Ja sam mala lisica, mogu i ovdje tu negdje kod vas. Hvala. Uglavnom ekipa, da ne dužimo, to nisu zvjerići, ali dobro, neka im bude. Imamo tek 8 naljepnica, znači još nam fali za prvog zvjerića. Prvi zvjerić će biti naravno lisica, jer ona je jedina tu i pravi zvjerić. Malo u Konzumu su škrti na tim naljepnicama, ali dobro, skupit ćemo mi, pa se vidimo u idućem videu. Ćao ekipa!